Pozdrav svima! Olga Venska je s vama i mi nastavljamo dijeliti glavne događaje projekta DigiU u prikladnom video formatu. U ovom prilogu neću govoriti samo o 2 događaja u rujnu, već i o prekretnicama u povijesti projekta, početku alfa testiranja EVA proizvoda i pokretanju novog partnerskog programa DigiU 2.0. Krenimo! 8. rujna započelo je alfa testiranje platforme EVA. U njemu možete sudjelovati povezivanjem na Telegram bot. Link za bota dostupan je na društvenim mrežama EVA. U botu ćete na razigran način pronaći nekoliko jednostavnih zadataka. Svi oni imaju za cilj testiranje funkcija proizvoda EVA. Zadaci se redovito ažuriraju, a bodovi za dovršavanje dodjeljuju vam se u samom botu. Testiranje će se nastaviti do prosinca ove godine. Što vi dobivate za sudjelovanje u alfa testiranju? Dobivani bodovi mogu se zamijeniti za jedinstvene kolekcionarske NFT tokene EVA. Što više bodova dobijete, to možete dobiti vrijednije NFT-ove. Nakon lansiranja EVA na glavnoj mreži, EVA tokeni će se pripisati NFT. Što rijeđe NFT-ove primate, više će im EVA tokena biti pripisano. Za one koji prvi put čuju za naš revolucionarni proizvod, reći ću vam ukratko. Što je EVA? To je decentralizirani protokol za prijenos podataka između blockchaina. To je također decentralizirana burza. Sastoji se od mostova između blockchaina i povezuje decentralizirane burze smještene u svakom od krajnjih blockchaina. Jednostavno rečeno, EVA vam omogućuje premještanje imovine iz jednog blockchaina u drugi. Na temelju ove tehnologije može se provesti puno drugih slučajeva. Ako želite saznati više o alokaciji, besplatnim tokenima za DigiU partnere, NFT tokenima od EVA i o tome kako će projekt promijeniti DeFi industriju, pogledajte webinar s CIO DigiU Borisom Povarom. Ostavit ćemo link u opisu, a mi prelazimo na još jednu važnu vijest. Novi DigiU 2.0 partnerski program pokrenut je 15. rujna. Glavni cilj ovih ažuriranja je privući više novih stručnjaka za promociju u ekosustav i pomoć aktivnim partnerima DigiU u rastu poboljšanjem radnog okruženja i dodavanjem novih alata. Naravno, crowd investing je dao snažan početak razvoju ekosustava DigiU i do danas doprinosi provedbi ideja i misije tvrtke. Zahvaljujući stabilnom financiranju, naš je tim u 20 mjeseci uspio stvoriti komercijalno uspješan proizvod DigiU Welt, objaviti i patentirati tehnološka rješenja na području umjetne inteligencije te početi stvarati prvog potencijalnog jednoroga EVA. Zato je partnerski program najvažniji DigiU alat. A novi partnerski program DigiU 2.0 otvara ogromne mogućnosti i aktivnim partnerima i investitorima. Ukratko o DigiU 2.0. Novi program je 55% profitabilniji na prve 3 razine. Ukupna razina prihoda u njemu porasla je za 27% u odnosu na prethodni partnerski program. Novi program podrazumijeva redovite promocije s vrijednim nagradama za partnere iz cijelog svijeta, posebni uvjeti za kupnju DigiU vrijednosnih papira i ulaganje u DigiU Welt, rani ili ekskluzivni pristup proizvodima DigiU ekosustava, pristup obrazovnoj platformi DigiU Partners, izdvojena linija korisničke podrške i regionalni voditelj, mogućnost da postanete nacionalni predstavnik. Ako već imate tim, prelazak na novi partnerski program prilika je za veću nagradu za već obavljeni posao. Da biste to učinili, samo trebate kupiti licencu. Osim toga, kada pređete na DigiU 2.0, sve vaše privilegije i postignuća, struktura, bonusi i darovi su sačuvani. Aleksej Ognjev, CEO projekta, detaljnije govori o svim prednostima prelaska na DigiU 2.0 u prezentaciji novog partnerskog programa. Video zapis je dostupan na svim jezicima projekta. Obavezno pogledajte ovaj webinar kako ne biste propustili priliku povećati svoj rezultat. Ostavit ćemo link u opisu. Inače, uz lansiranje novog partnerskog programa otvoreni su Telegram kanali i društvene mreže DigiU Partners. Pretplatite se, istražite i podijelite sa svojim prijateljima. A mi prelazimo na druge vijesti. U rujnu je još 10 zemalja dobilo priliku proći KYC verifikaciju. Partneri iz Azerbejdžana, Armenije, Bjelorusije, Kazahstana, Kirgistana, Moldovije, Tadžikistana, Turkmenistana, Ukrajine i Uzbekistana sada također mogu zamijeniti udjele za vrijednosne papire.
Kako doći do KYC? Idite na odjeljak Profil vašeg osobnog računa i otvorite karticu KYC. Ispunite sve potrebne podatke na engleskom jeziku, ime, prezime, puna adresa. Obavezno priložite verifikacijske fotografije, osobni dokument, dokaz o adresi i verifikacijska fotografija. Spremno! Vaša će se prijava obraditi u roku od 14 radnih dana. To je sve od mene. Više o tim i drugim događajima možete pročitati na našim društvenim mrežama i na svom osobnom DGU računu u odjeljku vijesti. Ukoliko vam se ovaj video svidio, lajkajte ga, ostavljajte svoje komentare, dijelite s partnerima i pratite naš kanal. Vidimo se uskoro!